Volontiranje i suzbijanje sukoba. Cenzura na Totalnom. Svake nedjelje u 9:10. Cenzura plus. Forum za slobodu odgoja provodi projekt kako bi se smanjilo nasilje i ostalo nepoželjno ponašanje u našim školama, koje je nažalost i dalje prisutno. Oboje svijet šarenim bojama tolerancije projekt kojim pokušavamo promicati toleranciju, nenasilje, mirno rješavanje sukoba, jednako solidarnost među učenicima osnovnih i srednjih škola, i važno je raditi sa učenicima osnovnih i srednjih škola zato što će danas sutra biti odrasli i odgovorni građani ovog društva. Bitno je da znaju da treba poštivati različitosti i da je dobro biti različiti, da to nije nikakva prepreka u životu. Govori nam Filip Gospodnetić iz te udruge. Jesu li oni koji vrše nasilje nad drugima svjesni takvog svog ponašanja? Neki učenici su svjesni da šalju poruku kojom govore da različitost nije u redu, neki su svjesni da to nije dobra poruka. Ono što mi pokušavamo u radionicama osvijestiti učenike, osvijestiti ih o njihovim vlastitim razmišljanjima, osvijestiti ih o njihovim vlastitim stavovima prema toleriranju različitih ljudi. Kod nekih uspijemo, znači učenici nakon radionice shvate da stav koji su imali prema nekom drugome nije društveno funkcionalan i da on ne dovodi do društvene harmonije, odnosno ne dovodi do jednakosti ljudi u društvu i da svi imaju iste uvjete i iste prilike. Kako bi smanjili neželjeno ponašanje, što volonteri Foruma za slobodu odgoja pokušavaju napraviti? Poanta medijacije je da dvoje ljudi pokušavaju, odnosno sukobljene strane pokušavaju na miran i nenasilan način doći do rješenja problema i doći do zajedničkih zaključaka u kojima bi njihov odnos kasnije dugoročno bio funkcionalan. To su nekakvi temelji kojima pokušavamo podučiti učenike da verbaliziraju svoje potrebe na način koji neće naštetiti drugoj strani. Kaže Gospodnetić. Cenzuru na Totalnom slušajte svake nedjelje u 9:10 i pišite nam na mail cenzura+@cenzura.hr. Cenzura na Totalnom svake nedjelje u 9:10. Cenzura plus. Vraćamo se u emisiju Cenzura u kojoj se bavimo nasiljem i netolerancijom u školama. Razgovaramo s Filipom Gospodnetićem iz Foruma za slobodu odgoja. Ima li više nasilja u osnovnoj ili srednjoj školi? Sa dobi raste količina nasilja koja je prikazana u učeničkim radovima, bez obzira jel se radi o fizičkom nasilju, verbalnom nasilju, pasivnoj agresiji, agresiji putem društvenih mreža, nekakvim onako planiranim nasilnim činovima i slično. Ono što je zabrinjavajuće, recimo, da učenici smatraju vrlo površno gledaju na sam postupak rješavanja sukoba i ne trude se ući baš u samu dubinu kako taj proces ide. Zato je važno i dalje raditi na osvještavanju nenasilne komunikacije, nenasilnog rješavanja sukoba. Nastavnici u školama u kojima je projekt provođen pozitivno su reagirali na svu pomoć koja im je došla od volontera, a i sami volonteri osjećali su da rade nešto korisno za zajednicu. No, uključiti se mogu svi kroz natječaj kako bi pomogli. Gdje se mogu prijaviti priče, pjesme, strip, plakat, fotografije ili video. Svi zainteresirani učenici mogu pronaći podatke na web stranici www.fso.hr ili na forumovim Facebook stranicama. Bitno je da mi tim natječajem želimo promovirati toleranciju, želimo osvijestiti učenicima da je dobro biti drugačiji i da to ne dovodi do nikakvog društvenog problema. Kaže Gospodnetić. Ova emisija dio je projekta Volontiranjem prema društveno i ekonomski snažnim zajednicama kojeg financira Europska unija iz Europskog socijalnog fonda te Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske. Sadržaj emisije odgovornosti udruge za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda Cenzura Plus i ne odražava nužno gledišta Europske unije kao ni gledište Ureda za udruge Vlade Republike Hrvatske. Cenzuru na Totalnom slušajte svake nedjelje u 9:10 i pišite nam na mail cenzura+@cenzura.hr.